Danas su oni luđaci, danas su oni malodošnici, danas su oni tuđi plaćenici, a mi smo nezavisna država Hrvatska. U narod koji nije kadar podnijeti žrtvu, nije kadar niti živjeti. Hrvatska nezavisna država već danas jest veća nego li je ikada u povijesti bila. Na veliko zadovoljstvo cijeloga hrvatskoga naroda. A znali ste i vi svi da neće proći dugo vrijeme da se Hrvatsko more, Hrvatska Dalmacija i hrvatske zemlje na Jadranu, majci zemlji Hrvatskoj povrate. Da danas pred dan uskrsnuća Božjeg Sina uskrsne naša nezavisna Hrvatska država. Bog i Hrvati, za dom spremni!